Istražni zatvor zatražen je za troje uhićenih u velikoj akciji USKOK-a, Bratiće Škorić i direktoricu osječke tvrtke. Radovi na obiteljskoj kući i luksuzni automobil samo su dio mita kojeg je, sumnja se, primio bivši prvi čovjek Hrvatskih cesta. Prije nego uživo uključimo Ivandu Rožić, evo izvještaja. Bivši šef Hrvatskih cesta je na sud prepraćen u pratnji policije. Hoće li lagodan život sljedećih mjesec dana zamijeniti životom iza rešetaka? Gospodine Škorić, je li ovo bio razlog vaše ostavke? Ne. Nego? Drugi put. Moji. U sjedištu USKOK-a jutros je ispitana posljednja uhićenica, direktorica tvrtke Struktivo Sanda Vajtl, koja je 2008. proglašena najboljim mladim menadžerom godine. Naša stranka je iznijela obranu na način da je porekla učin kaznenog djela za koje je USKOK tereti. Radi se o kaznenom djelu davanja mita u gospodarskom kriminalitetu. Na stranici tvrtke Struktivo stoji kako je Vajtl direktorica s 20 godina iskustva u građevinarstvu kao voditeljica, poduzetnica i vlasnica građevinske tvrtke. Svo troje privedenih USKOK sumnjiči za niz koruptivnih djela od veljače prošle do veljače ove godine. I to Josipa Škorića, da je kao prvi čovjek Hrvatskih cesta ostvario koruptivni dogovor sa šeficom Struktiva i Bratićem Zoranom, da će Hrvatske ceste sa Struktivom sklopiti 10 milijuna eura vrijedne poslove rekonstrukcije prometnica. Škorić je zauzvrat sumnjaju dobio mito, radove na obiteljskoj kući, luksuzni automobil i pripadajuću opremu. Treći okrivljeni je za prvo okrivljenog nabavio osobni automobil vrijedan najmanje 66.900 eura, a naknadno je platio i dodatnu opremu za taj automobil vrijednu 3.500 eura. Osim toga je treći okrivljeni dogovarao financiranje dijela građevinskih radova na obiteljskoj kući. I to u iznosu od 52.000 eura. Kako bi prikrili što su radili, tvrdi USKOK, prijenos vlasništva nad automobilom nije proveden, dok je Sanda Vajtl plaćanje iskazala kao trošak uređenja vlastite nekretnine u Osijeku. Odvjetnici vjeruju da će ih spasiti od zatvora. Čovjek je profesionalac, zna da se borba se treba vodi. Nemam, svaki dan ima neke borbe, pa i ovo je jedna od njih. Hoće li iza rešetaka ili ne, znaće se uskoro. Nego?